Eduard Slavoljub Penkala bio je hrvatski inženjer kemije i izumitelj poljsko-nizozemskog podrijetla. Penkala je rođen 20. travnja 1871. godine u Slovačkoj. Jedan je od najznačajnijih izumitelja s početka 20. stoljeća. Nakon mature 28. rujna 1892. godine i završetka studija na sveučilištima u Beču i Dresdenu, diplomirao je na Kraljevskoj visokoj tehničkoj školi u Dresdenu 25. ožujka 1898. godine. Pisao je doktorsku disertaciju s područja organske kemije. Već tada je Penkala govorio, čitao i pisao njemački, slovački, poljski, mađarski, a i služio se i francuskim jezikom. Jedni od najpoznatijih Penkalovih izuma je mehanička olovka i naliv pero s krutom tintom. Još je kao mladi pokazivao interes za praktičnu mehaniku te s velikim zanimanjem rastavljao satove kako bi dokučio njihov način rada. Također je pokazivao interes za prirodu, a prije svega su ga se dojmile ptice i leptiri. U sve to pokazivao je zanimanje za glazbu, a neko je vrijeme svirao i to na nekoliko različitih glazbala. Njegov je rad obuhvaćao od 70 do 80 izuma s područja mehanike, fizike i kemije. Kao što možemo vidjeti, stvarno je bio veliki izumitelj i znanstvenik za kojeg je stvarno žalosno što nije stigao završiti svoja istraživanja koja su puno značila. Nažalost, umro je 5. veljače 1922. godine. Za Penkalu možemo reći kako je bio čovjek koji je živio ispred svoga vremena, koji je već tada dao naznake kako će jednog dana izgledati u budućnosti. Za života je osmislio približno 80 izuma, a tu treba spomenuti manometar, dinamometar, anodnu bateriju, obrtnu turbinu, propeler za pokretanje helikoptera, uređaj za mjerenje protoka, tekućine, pečatne voskove te mnoge druge.